Špica je turističke sezone. Iako je turista nešto manje nego lani, u Baški su zadovoljni. Ondje se trenutačno odmara oko 11.000 gostiju. Od početka godine Bašku je posjetilo 100.000 gostiju, koji su ostvarili 530.000 noćenja. Za prvih 7 mjeseci evo, možemo govoriti o vrlo dobrim rezultatima, neznatno slabijim od prošle godine, oko 1,5%. Budući da se uspoređujemo sa prošlom godinom koja nam je bila rekordna i izuzetno dobra, odnosno najbolja, budući da smo po prvi put u dugoj povijesti bašćanskog turizma, dakle od 115 godina, ostvarili po prvi put 1 milijun noćenja. Ove godine nam je svakako izazovno ponoviti takve rezultate. Kroz godinu mnogo se ulagalo u promociju, a isplatila su se i ulaganja u smještaj, jer ona je više kategorije, puni se bez problema. Mi imamo dosta kvalitetan smještaj, mi nemamo toliki problem sa popunjenošću, je malo izazovnija sezona nego što je do sada. Smatram da će biti 9. mjesec dosta dobar i za sada je početak bookinga u 9. mjesecu dosta dobar. 16 smještajnih jedinica, lako se možemo svakom gostu obratiti individualno, gosti nas vole, gosti nas cijene. Neki se u Bašku vraćaju iz godine u godinu. Jako mi se sviđa Baška. Ovdje dolazim preko 20 godina. To mi je najdraže mjesto za odmor. More je lijepo, vrijeme također. Ljudi su ljubazni i baš se mogu opustiti ovdje. Ovdje smo za sad 2 dana. Savršeno je. Mamina ideja je bila da dođemo baš u Bašku na odmor. Meni se sviđa, baš je lijepo. Plaža puna kupača, šarenih ručnika i suncobrana. Prizor je sasvim uobičajen za ovo doba godine. No u Baški je ističu živo sve od travnja do listopada. I to zbog manifestacija, poput utrke Four Islands Mountain Bike, popularne crne ovce ili outdoor festivala, u kojemu je lani sudjelovalo 2000 gostiju. Stavljamo osobiti naglasak na tu outdoor ponudu, po čemu je Baška značajno iskočila i u Hrvatskoj posljednjih 5 godina. Upravo su te manifestacije zaslužne za veliki porast turističkog prometa izvan glavne sezone. Tako se sada, u odnosu na 2014. godinu, u predi po sezoni, ostvaruje čak 200.000 više noćenja.